Sada pozivam našeg domaćina, gospodina Topića, da nam se obrati sa nekoliko riječi. Može i više od nekoliko, slobodno. Dragi prijatelji, braćo i sestre, poštovani gosti iz Mađarske. Dobrodošli u Delnice. Zahvaljujem članovima predsjedništva i svim članovima Generacije obnove što su mi ukazali ovu iznimnu čast da upravo iz moga grada krenemo u našu političku bitku. Dugo godina, znate i sami, krećemo se po hrvatskoj političkoj sceni, svjedoci smo nastajanja raznih pokreta, mnogi od njih bučno su nastali, još brže propadali, ali konačno mogu reći da se istinski osjećam da se nalazim među ljudima koji su sposobni i spremni naše ciljeve ostvariti u njihovoj potpunosti. Kao što vidite, s naše lijeve strane imamo 3 barjaka. Ti barjaci govore da ćemo u našu borbu uključiti cijeli korpus hrvatskog nacionalnog bića, domovinsku Hrvatsku, Hrvate u Herceg Bosni i sve veću iseljenu Hrvatsku. Danas s ovoga mjesta poručujemo da dolazi vrijeme jedne nove politike koja neće imati milosti, koja neće biti politički korektna, koja će biti beskompromisna prema svim grabežljivcima koji sustavno uništavaju našu domovinu već godinama. Zajedno sa našim prijateljima iz Mađarske i iz ostalih zemalja Europe također ćemo graditi jednu novu Europu, Europu novih vrijednosti, Europu koja će pripadati Europljanima, Europu koju ćemo nastojati vratiti stari sjaj. Danas smo zapalili jedan plamen i očekujemo od vas da ga svi zajedno odnesete u svoje krajeve gdje ćemo ga rasplamsati diljem lijepe naše, diljem cijelog našeg povijesnog prostora. Braćo i sestre, vrijeme je da krenemo, vrijeme je za obnovu. Hvala vam.